I ova današnja rasprava o demografskoj strategiji pokazuje koliko je ova vlada pogubila kompas. Mjere koje se predlažu su ili debelo zakašnjele ili nedostatne za ono što bi Hrvatska trebala rješavati. Mi imamo činjenicu da je broj rođene djece pao u 10 godina sa preko 40.000 na 32.000 djece rođene u godinu dana. A strategija ne rješava one probleme koji su ključni kada govorimo o demografiji. A to je siguran posao, jer nema niti riječi o tome kako osigurati da se smanji broj ugovora o radu na određeno vrijeme, pitanje besplatnih vrtića za svu djecu u Hrvatskoj i ozbiljno sustavno rješavanje problema stanovanja. Mi imamo sada situaciju da kvadratni metar stana na razini Hrvatske košta 3000 eura i da sa prosječnom plaćom treba raditi 2,5 mjeseca kako bi mogao platiti samo jedan jedini kvadratni metar. To je naprosto neodrživo. I ova strategija koja se predlaže, niti jedan od tih predmeta nije u stanju riješiti na adekvatan način. A kao da to nije dovoljno, kada oni nekakav program ili strategiju donesu, onda se dogodi bizarna situacija kao ona na koju su nam se jučer požalili građani. A to je da je zbog odluke da se uvede besplatni željeznički prijevoz za starije od 65 godina, osobama starijima od 65 godina HZZO počeo odbijati naknadu putnih troškova za prijevoz. Mislim, mi imamo jednu od najsporijih željeznica ne u Europi nego u svijetu. Ljudi ako žele putovati željeznicom od točke A do točke B, ako se ne radi o širem području grada Zagreba, izgubit će pola dana, nekad i više. A onda im HZZO odbija naknadu putnih troškova jer su koristili drugi javni prijevoz pod egidom da je željeznica besplatna. To je sukus HDZ-ove politike i to je način kako se pristupa građanima Hrvatske i njihovim stvarnim problemima. I upravo zato, i zbog korupcije, i zbog potpune nesposobnosti tražimo da se izbori raspišu odmah, tražimo da se ovome što vlada radi kaže dosta i pozivamo građane da nam se u tome pridruže 23.3. diljem Hrvatske na prosvjedima. Koje su vaše osnovne točke za demografsku obnovu? Što se tiče demografske obnove, to je potpuno jasno. Siguran i dobro plaćen posao, stanovanje koje je dostupno pod uvjetima koji neće izazvati bankrot ljudi i pitanje vrtića, odnosno predškolskog odgoja koji ne može biti samo čuvalište, nego mora biti puno više od toga, a to je priprema djece za život. Jer se pokazalo da osim što dostupnost vrtića i predškolskog odgoja povećava aktivaciju žena na tržištu rada i omogućava im da se zaposle, osigurava djeci nakon toga bolji uspjeh prvo u osnovnom, srednjem, a na kraju i visokom obrazovanju, što onda rezultira sa ljudima koji imaju puno bolje startne pozicije u životu. Dakle, ako se hoćemo brinuti o našoj budućnosti, onda ta briga počinje od vrtića, dakle od predškolskog odgoja. Naša vlada se pravi hini da brine o sigurnosti zemlje i zato filozofira i u predizbornom razdoblju izmišlja priču o uvođenju obveznog vojnog roka. A tamo gdje bi stvarno nešto trebalo poduzeti kako bi se osiguralo da Oružane snage Republike Hrvatske funkcioniraju, a to je primjerice da se dogovorimo o čelnoj osobi vojske, nisu u stanju do zadnjeg dana mandata uputiti prijedlog tko će zamijeniti Hranja. Mislim, to je van svake pameti. Vlada nije uputila prijedlog. Sabor nije mogao dati mišljenje, predsjednik nije mogao napraviti svoj dio posla. Ovdje se radi o Plenkovićevom bahatluku, jer koliko je meni poznato, osoba koja bi trebala doći na čelo vojske nije sporna, ona je prihvatljiva, radi se o jednom ozbiljnom profesionalcu, radi se o osobi za koju svi uključeni u proces smatraju da bi taj posao mogla obavljati dobro, vlada taj prijedlog ne upućuje. Zašto? Nek Plenković na to odgovori. Da li mu je doista stalo da Oružane snage, dakle da Hrvatska vojska funkcionira ili ne? Da li mu je doista stalo do sigurnosti Republike Hrvatske ili nije, ili, i to ću otvoreno reći, koristi i vojsku za političko prepucavanje sa predsjednikom Republike? Mislim da je odgovor jasan svima. Koliko je to opasno da Hrvatska ostane obezglavljena? Vrlo je opasno. Vrlo je opasno zato što imamo problem i sa zamjenikom, koji također uskoro neće moći obnašati tu dužnost, a pitanje je može li on izdavati sve one zapovjedi koje su predviđene Ustavom i zakonima. Mislite da se politizira ili možda premijer Plenković uvjetuje nešto, postoje spekulacije da uvjetuje imenovanje Markića? Ne znam da li se nešto uvjetuje, niti me briga. Ali ako se imenovanje čelne osobe vojske uvjetuje bilo čime što bi se trebalo dogoditi za mjesec, dva ili tri, onda je to pokazatelj koliko je Plenković spreman srozati i uništiti institucije Hrvatske države. Vojska je jedna od institucija u koju građani imaju najveće povjerenje. To je tužno, jer pokazuje koliko je nepovjerenje u druge. Ovo što Plenković radi sa vojskom je ispod svake razine. Politiziranje vojske je nešto što je potpuno suprotno standardima modernih, demokratskih država, potpuno suprotno praksi Europske unije, potpuno suprotno svim temeljnim postavkama NATO saveza. Teme predsjedništva danas? Teme predsjedništva, prva, osnovna i najvažnija, s obzirom na ovo doba godine, je pitanje financijskih izvješća koje svaka politička stranka mora predati i usvojiti na svojim tijelima. Nakon toga, to ste me neki od vaših kolega pitali, raspravljamo o kreditnom zaduženju kao zaokruživanju financijske konstrukcije za izbore. Raspravljat ćemo i o svim drugim stvarima koje se tiču pripreme za izbore, a jedna od njih je naravno i koalicije. I prije nego što mi postavite bilo kakvo pitanje, o koalicijama ćemo danas razgovarati na načelnoj razini. Nikakve konkretne odluke se neće danas donositi zato što je pred nama razdoblje pregovora i razgovora sa drugim političkim strankama. A kako će to završiti, reći ćemo vam kada proces bude priveden kraju. Što se tiče detalja oko prosvjeda, aktivno radimo na tome. Mislim da ćemo sljedeći tjedan već moći izaći sa točnim mjestima u kojima će biti organizirani. Ono što je naravno sigurno je da je to Zagreb. Sigurno je naravno da ćemo ići i u Split, a što se tiče ostalih sredina reći ćemo vam sljedeći tjedan kada to definiramo. Kako biste definirali cilj tih prosvjeda? Cilj tih prosvjeda je vrlo jednostavan. Reći dosta je svim onim katastrofalnim procesima koji se događaju u hrvatskom društvu i reći vrijeme je za izbore i to je vrijeme odmah sada. A kada me pitate koji su to katastrofalni procesi, jedan dio sam spomenuo sada. To je pitanje nesposobnosti vlasti. A drugi je... Vi to znate? Ja to ne znam. Ja ne znam kada će Sabor biti raspušten, niti namjeravam gatati. Onaj koji bi to trebao reći je Plenković. A ako se Sabor planira raspustiti 22. kao što vi sada spominjete, onda je van svake pameti i potpuno skandalozno da mi to danas 3 tjedna prije ne znamo. Neka kažu kada će se Sabor raspustiti i kao što se igraju s vojskom za predizborne svrhe, nek se ne igraju sa pitanjem izbora, datuma izbora i raspuštanja Sabora. Vi ste rekli da jedina s kim nećete, to su socijaldemokrati? Ne, ja sam rekao da nećemo ni s HDZ-om. Dobro, ok, s obzirom na od centra na lijevo. Ali znakovite, evo, zadnji put, oni su ipak bili zajedno s vama u organizaciji, odnosno u ovom prosvjedu, sada nisu pozvani? Nije točno, pozvani su. Jučer sam vam rekao da pozivamo sve one koji su organizirali prosvjed 17.2. i vrata su svakom otvorena, treba odlučiti na svojim stranačkim tijelima, žele li sudjelovati ili ne. Dobro. Vrata su otvorena, neka se jave ako žele sudjelovati, nikome nećemo priječiti od stranaka koje su sudjelovale u organizaciji prosvjeda 17.2. Ali bilo da na neki način ovo ipak predizborni skup, ako okupljate samo one s kojima vi želite koalirati? Dakle, onog dana kada smo dogovorili i rekli točno kada i gdje će se dogoditi skup 17.2. pitali ste me je li to politički skup. Moj odgovor je bio naravno da je to politički skup. Organiziraju ga političke stranke, govorit ćemo o stvarima koje se tiču politike. Svaki skup kojeg organiziraju političke stranke u godini koja je i izborna godina i skup na kojem tražimo da izbori budu odmah je politički, a hoćete li ga vi kvalificirati i kao predizborni, ja s tim nemam problem. Vrlo kratko, hoće li Komadina nositi osobni Što se tiče kolege Komadine, njemu je itekako mjesto na listi SDP-a u 8. izbornoj jedinici. Ja sam sa kolegom Zlatkom razgovarao i načelno smo dogovorili njegovo sudjelovanje i moja je ideja s kojom se kolega Zlatko složio da on na listi za 8. izbornu jedinicu bude prvi muškarac iza mene ukoliko ja budem nositelj. A što se tiče toga i zašto imam toliko ako, zato što glavni odbor je taj koji u konačnici potvrđuje liste. Ali to će biti moj prijedlog. Znači, prvi Komadina treći? Da. Koji drugi? E pa pustite nešto da prvo čuju kolegice i kolege iz stranke, a ne da baš sve pročitaju prvo u medijima. Bilo su priče da ako Komadina neće biti prvi, da će izaći iz SDP-a? Ja sam to čuo samo u novinama, a od Zlatka nikad. On je sretan sa trećim mjestom. Ma dobro, dajte, nemojte da ulazimo sada u sreću. Mi smo razgovarali i ovo je ono oko čega smo se usuglasili.